Hrvatska se branila u rovu. Hrvatska se branila sa puškom u ruci zajedno. To je bilo vrijeme koje se, ne daj Bog, nikad ne ponovi. Ili daj Bog, nikad ne ponovi. Hrvatska je doživjela svoju kalvariju. Pa i ovdje na vratima istoka. Ovdje gdje se Hrvatska budi i gdje se Hrvatska rađa. Jutro sam optrčao za sat i 15 minuta Ilok. Ne samo radi svoje kondicije i psihofizičke ravnoteže, nego da vidim Ilok. I vidio sam lijepi i prekrasan Ilok, ali ima tu još puno toga napraviti. I za napraviti, ali to ćemo napraviti, dragi moji Sremci, zajedno. Jer jedino zajedno možemo izgraditi i Ilok, i Srem, i Slavoniju, i Zagorje, i Istru, i Dalmaciju. Sve naše krajeve.